Dakle, naš projekt Senior 2030, tematske mreže za politiku aktivnog starenja u Hrvatskoj, projekt je koji je sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda. Matica umirovljenika Hrvatske sklopila je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava 28. listopada 2020. godine za projekt Senior 2030 tematske mreže za politiku aktivnog starenja u Hrvatskoj. Trajanje projekta je od 28.10.2020. godine do 28.10.2023. godine. Ukupna vrijednost projekta je 3.387.979,28 kuna i provodit će se 36 mjeseci. Bespovratna sredstva osigurana su iz Europskog socijalnog fonda 85% i ostatak je osiguran iz državnog proračuna Republike Hrvatske 15%.